U raspravi na 15. sjednici Savjeta za Slavoniju u Otoku dominirala su pitanja vezana uz afričku svinjsku kugu. Svinjogojci su i uoči sjednice premijera Plenkovića dočekali pitanjima što vlada kani učiniti u borbi protiv pošasti koja prijeti gašenje uzgoju svinja u Slavoniji. Zatražili su i da se svinje koje nisu zaražene afričkom svinjskom kugom ne eutaniziraju. Nitko nije protiv vas, učinit ćemo sve što možemo, poručio mi Plenković. A poljoprivredna ministrica pak najavila odštetu za eutanizirane svinje. Jučer smo, dakle, što se tiče afričke svinjske kuge, donijeli nekoliko zaključaka. Prvi je zaključak o pomoći proizvođačima koji trpe socioekonomske posljedice. To je prvi program pomoći, ne znači da će biti jedini, jer te posljedice neće sada svesti, nažalost, samo na eutanaziju svinja i on je vrijedan 7,5 milijuna eura. Isto tako pokrećemo u suradnji s Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja žurnu nabavu potrebne opreme. Imamo ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji dodatne veterinarske timove iz cijele Hrvatske i ja im želim ovog puta zahvaliti. A također smo predvidjeli i naknadu za odstrel divljih svinja u ovim zaraženim zonama u lovištima. Ministrica je kazala da vlada čini sve kako bi se štete sanirale, te će eutanizirane svinje svinjogojcima biti plaćene po tržišnim cijenama, a država će financirati i prekategorizaciju farmi kako bi svi koji to mogu izbjegli eutanaziju svinja. Većina utvrđenih slučajeva zaraze afričkom svinjskom kugom je na području općina Drenovci i Gunja u Vukovarsko-srijemskoj županiji, no bolest je zahvatila i istok Brodsko-posavske županije. Vlada nije protiv poljoprivrednika, točka. Ova vlada barem je to pokazala. Niti protiv bilo koga. Ministarstvo poljoprivrede kao dio vlade apsolutno nije. Dakle, veterinari nisu protiv poljoprivrednika. Dapače, to su ljudi, intelektualci koji su možda među jedinim ostali koji intelektualci na selu, oni žive i umiru za selo. Stoga svinjogojcima poruka neka ne nasjedaju na dezinformacije, te da vjeruju veterinarima i struci koja zna najbolje što činiti. Struka mora dati isto ono što je na određen način naloženo. Ovo je bilo puno pitanja. Liječi se afrička svinjska kuga? Ne liječi se afrička svinjska kuga. Zašto se ne mogu ovakve svinje klati? Ima razlog zašto ne mogu. Međutim, to treba neko jasno artikulirati. To nije predsjednik vlade. Ne može se on baviti strukom, on se bavi procesima, ne događajima, kao i ministrica, ali treba neko biti iz uprave za veterinarstvo i to se slažem koji će takve stvari obrazlagati. A župan Marušić je i u svojstvu predsjednika Hrvatske zajednice županija na sjednici predložio da neko iz uprave veterinarstva bude ne u Zagrebu, nego ovdje u Slavoniji. I kad ljudima se to dobro predoči, kad se objasni zašto se to događa, ja vjerujem da će mnogi prihvatiti, čak da pače da ćemo svi zajedno sudjelovati, svi zajedno da ćemo prebroditi ovu, nažalost, nevjerojatnu stvar koja nam se događa, poput na koncu konca i ove velike elementarne nepogode i tako dalje. I za štete od prirodnih nepogoda u cijeloj ovoj godini, uključujući i ovotjednu oluju koja je poharala Slavoniju, kazala je ministrica, poljoprivrednici mogu računati na pomoć države. Mi smo prvotno planirani iznos od 4 milijuna eura podigli na 10 milijuna eura. Rekla sam, nastojat ćemo plaćati jednakim intenzitetom nadoknadu kao što smo to radili protekle dvije godine, zato je stoji onaj uvjet da nadoknada ne može premašiti 50% prijavljene i potvrđene štete u registru šteta, a mi ćemo nastojati doći do tog postotka. Evo, to je moja poruka proizvođačima. Slavonija je ponovno na koljenima i vapi za pomoć i od države i od Europske unije.